Netrpljiva je bila Lena Kramarić, Zagrepčanka koja živi i stvara u Dubrovniku od početka 2000-ih. Atelje joj je često bio i po doma, što nije bila najsretnija opcija. Kroz cijeli taj period bilo je i onih koji su prepoznali njezin talent i rad, pa bi joj ustupili prostor kao privremena rješenja. Sve to lijepo, ali ništa nije ljepše od vlastitih par kvadrata. Još kad je to mjesto mira i za Lenu i njena platna u zidinama, možemo samo reći, nije za ludu toliko čekala. Lena, reci nam, gdje se nalazimo, u kojoj smo ulici i šta je ovo iza nas? Nalazimo se u Zlatarskoj ulici, u Starome gradu. Ovo je moj atelje i galerija koja se zove Ateljerija. Odlično, evo, dakle, nakon godina i godina mijenjala si različite prostore, najčešće si radila i doma. Kakav je osjećaj dobiti napokon svojih par kvadrata? Osjećaj je predivan, stvarno, riječima se ne može opisati. Jel nas možeš malo provesti kako je došlo do toga? Od koje godine da krenemo? Jesam, mogu reći da zapravo cijela situacija nema veze sa koronom. Prije te cijele priče grad Dubrovnik objavio natječaj i hvala mu na tome što je već u namjeni natječaja pisalo da je prostor namijenjen za slikarski atelje. Ja sam se javila, nadala sam se, svu svoju dobru energiju sam uložila u pripremu dokumentacije i eto. Atelje radi već par dana, iako službenog otvorenja još nije bilo. Službeno otvorenje se sprema za 10 dana. I dok se grad pomalo budi iz korona faze, mnogi restorani, butige i kafići još su zatvoreni. I dok se čekaju turisti i onaj neki ritam života na koji smo naučili, Lena i njena freško otvorena ateljerija su čuđenje u svijetu. Nakon sretne vijesti da je prostor u Zlatarskoj dobila, Lena se prepustila i slatkim mukama uređenja i adaptacije svog mjesta stvaranja. Pa prostor me dočekao relativno čisti i uredan, bez vode, sa strujom i s obzirom da mi je primarna namjena slikati, nekako sam si rekla neću se opterećivati, neću sad ulagati niti vremena niti novaca za neko dotjerivanje, nego samo da počnem raditi. I onda mi je palo na pamet, pa ajde idem bar te zidove malo pobojati i kako sam krenula sa zidovima, tako sa vratima, pa mijenjanje prozora, puno ljudi se uključilo da mi pomognu, to je još bilo ono vrijeme kad se grad polako budio iz korone i svi su bili jako srdačni i dobronamjerni i sa puno vremena i puno dobre energije, tako da sam imala veliku pomoć oko toga, savjete oko gletanja, ja sam to sve htjela u jedan dan, onda su mi prijateljice rekle ne možeš to tako, mora to detaljno. U tom nekom periodu smo i otkrili da je ovdje prije nekih 10 godina bio frizerski salon, što je značilo da neka voda postoji, tako da sad imam i vodu, što mi je jako bitno za pranje kistova i slične stvari. I to je to, manje više. Kakve su reakcije susjeda? Ovo je jedna jako vesela ulica, puna domaćih ljudi. Pa iskreno, bez ustručavanja, nekako osjećam se prihvaćenom. I to mi je drago, cijela atmosfera je jako pozitivna. Od onih koji su tu već više godina sam čula komentare da im je drago da ovo nije sad neki nikno fast food ili nešto slično. Jer zapravo ulica mi se čini da je malo drugačija od drugih. Ima jako puno, kako bi rekla, stvari koje nisu suveniri u klasičnom smislu, nego ljudi koji nešto izrađuju i nekako je domaćija nego druge. Iako si se zapravo prije godinu dvije iselila iz grada, zapravo nisi nikad pošla iz zidina. Nisam i to mi je nekako drago. Djeca ti tu idu u školu i vrtić, tako da u gradu si od ranog jutra do popodne. Tako je, u gradu smo cijeli dan. I postoji ta neka posebnija veza između tebe i grada, s obzirom da si zapravo Zagrepčanka. Pa ja sam sigurna da postoji, s tim da nije to inspiracija u smislu neke linearne inspiracije u kojem ja sad nešto vidim, doživim, prenesem na platno ili na neki drugi medij. Mislim da je to s godinama postala neka ljubav i povezanost u nekom drugom smislu. Dok je bila ova korona i mi koji ne slikamo i nemamo dara smo neki se okišali u slikanju, kako si ti provela to vrijeme? Pretpostavljam da si učila sa djecom, ali jesi imala vremena za stvaranje? Pa možda bi i našla vremena, iako sumnjam s obzirom kako mi je dan izgledao, a s obzirom da nisam bila u gradu niti u svom radnom prostoru, nego kod kuće, nisam imala uvjete zapravo za raditi, niti materijale, tako da sam stvarala u nekom drugom pogledu.
Evo sad je, dakle, otvorena je, kako smo rekli, ateljerija. U kojem si sad procesu, ili radiš na nečemu posebnome ili si još uvijek samo u prilagođavanju, adaptaciji na cijeli prostor? Pa negdje početkom trećeg mjeseca započela novi ciklus slika i s obzirom na seljenje i već dogovorene izložbe, te radove sam prebacila u Zagreb jer sam u četvrtom mjesecu trebala imati izložbu u Malom Lošinju. I ta cijela priča, ti novi radovi su zapravo tek započeli jednu novu priču, tako da mislim da ću to nastaviti raditi, ali imam i neke nove ideje i mislim što nije ni čudo nakon skoro 3 mjeseca pauze, to je ono na 100 strana. Koliko je korona utjecala na kulturu? Kada čekaš da bi mogla imati neku sljedeću izložbu, je li to utjecalo na tvoj rad i na rad galerija, muzeja, kako to funkcionira sad u tvom nekom osobnom, u tvojoj nekoj osobnoj perspektivi? Pa reći ću ono što se mene tiče, izložba koju sam trebala imati u Malom Lošinju nije otkazana, nego je samo odgođena sad, da li za kraj ove godine ili za sljedeću. Čak i katalog koji je trebao biti na 60-70 stranica, za koji su mi odmah javili da ništa od toga jer su se odmah sredstva rezala, sam naknadno saznala da je plaćen 2 dana prije nego je cijela priča počela, tako da se sa katalogom nastavlja, izložba se održava. 10.7. imam izložbu u Varaždinu, kako je bilo i dogovoreno, znači to se nije apsolutno ništa promijenilo. Jesu moji neki planovi, nešto naravno uvijek se moraš prilagoditi, ali mislim to je izazovno i nekako sam naučena na promjene. Evo mi sad kad smo dolazili tu, brojali smo turiste, izbrojali smo ih 4, imaš li ti kakva očekivanja ovo ljeto ili će biti jedno mirno ljeto gdje ćeš se kupat i dosta raditi? Pa situacija je takva da je iz dana u dan svima neizvjesno. Meni to u ovom trenutku odgovara zato jer mi je fokus na radu. I dok Lena radi, stvara i uživa u novim okolnostima i vlastitoj ateljeriji, prođite Đir do Zlatarske, provjerite je kroz prozor i vidjet ćete što i mi. Sreću u nekoliko kvadrata koju bi poželjeli mnogi.